Moje ime je Ivan Viđen, po struci sam povjesničar umjetnosti i arheolog. Zašto sam na listi Srđ je grad? Zato što volim da postoji drugačija ekipa, volim da postoji drugačiji pogled na grad, volim što u gradu postoji jedna ekipa koja je svakim svojim postupkom voljna staviti javni interes ispred privatnoga i voljna boriti se za javni prostor i za ono što je, kao što bi rekao Držić, ono što je općeno sviju. U Dubrovniku su građani oduvijek bili angažirani, u Dubrovniku su građani oduvijek voljeli svoj grad i ugrađivali sebe u njega i trudili se da taj grad izgleda što ljepše i skladnije. Naš put, iako smo mi svježi, nije u stvari ništa novo. Naš put je put kojim su hodili mnogi prije nas, poput Lukše Beritića, poput Koste Strajnića, poput ljudi koji su se cijelim svojim bićem angažirali da grad bude mjesto sklada i mjesto u kojem svi mogu naći svoje mjesto pod suncem, međutim da postoje neke vrijednosti koje su iznad svih nas.